Dobar večer, dragi prijatelji. Drago mi je da ste došli u ovaj prostor Hrvatske kulturne zaklade Hrvatskog slova. Večeras je tribina Hrvatskog slova i Hrvatskog kulturnog vijeća. Ovdje je gospodin predsjednik Hrvatskog kulturnog vijeća, književnik Hrvoje Gitrec, a s nama su ovdje nazočni i sudionici večerašnje tribine. To su, najprije ćemo pozdraviti Ivana Ivrašinovića iz Pariza, on je mladi gospodin ovdje. Profesora emeritusa Božu Žepića sa sveučilišta u Mostaru. Profesora emeritusa doktora Željka Horvatića nećemo pozdraviti ovdje jer on je bolestan pa neće biti još raz nazočan, no Ante Beljo će pročitati neke dijelove njegova izlaganja. I Ante Beljo, voditelj i član Hrvatskog kulturnog vijeća. Molim vas uglasiti našu mobitel da ne bi smetali kasnije u radu. Imat ćete i pravo postaviti 3 pitanja na kraju ove tribine. A sada najprije bih zamolio Hrvoja Gitreca da nam se obrati, da nam kaže nešto u vezi s ovom temom, ali i što je aktualno u HKV-u. Dobra večer, a od aktualnosti u HKV-u vjerojatno pratite portal Hrvatskog kulturnog vijeća, tamo možete dobiti sve informacije. Mi idemo svojim putem i svojim tempom, imamo tribine sada i u prostoru tribina grada Zagreba na Kaptolu, imamo tribine zajedno sa Hrvatskim slovom, odnosno Hrvatskom kulturnom zajednicom ovdje u ovim prostorima. Radimo na nekoliko razboja, što bi se reklo. Radimo i na jednom političkom pokretu koji se zove Hrast, vjerojatno ste čuli za njega. Naime, mislimo da su ovi izbori za Hrvatski sabor ove godine zadnja prilika da se Hrvatska vrati Hrvatskoj, zadnja prilika da dođu ne na vlast, nego i položaj da upravljaju Hrvatskom oni ljudi koji se nisu nikada ogriješili u Hrvatsku, koji su čestiti, sposobni, ugledni u svojim sredinama i koji poštuju kršćanske vrijednosti, što je najvažnije možda u svemu, jer iz toga proizlazi onda jedno zlo ili jedno dobro. Ovo zlo, to je ovo što se sada događa. Dakle, jedna moralna, opća, gospodarska i politička kriza, ali sve proizlazi iz nepoštivanja nekih vrijednota kojima je hrvatski narod bio odan kroz cijelu povijest. Ova vlast i ove vlasti današnje, ove stranke u poziciji i u opoziciji jednostavno više ne zaslužuju povjerenje naroda i ovo što se ovih dana događa to u mnogome i potvrđuje. Zadnje promjene Ustava Republike Hrvatske bile su isključivo zamišljene zato da se napravi podloga za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, ali kao što to uvijek biva kod promjena Ustava, probude se zli duhovi, probude se razne savlasti, dolazi do prijedloga koji onda imaju i tragične posljedice. Jedna od njih vodi i prema ovoj temi večerašnje, a to je dakle da su Hrvati izvan Hrvatske, Hrvati izvan domovine, da su zapravo postali građani drugoga reda, da su od 10 zastupnika u Hrvatskom saboru svojedobno svedeni na 3 zastupnika, a
da su na isti način, na jedan perverzan način praktički izjednačeni sa srpskom manjinom i sa 3 glasa zapravo jedne srpske stranke u kojoj se nalaze uglavnom oni koji su bili u neprijateljskim redovima u doba srpske agresije na Hrvatsku. Ja neću dužiti jer će gospodin Beljo i ostali govornici elaborirati temu. Hvala. Dobro večer. Prije svega, kad ste zadnji put čuli da je ova država stvorena na jedinstvu hrvatskog naroda u Hrvatskoj, Hrvata iz Bosne i Hercegovine i hrvatskog iseljeništva? Možda ste već to zaboravili, ali od pokojnog Tuđmana, predsjednika ove države, to je bila uvodna riječ zapravo na svakom političkom izlaganju, na svakom skupu. Na kraju, odnos koliko je neka država bila prohrvatska ili antihrvatska, vidjelo se zapravo kroz povijest kako se ta država odnosila prema hrvatskom iseljeništvu. Evo, to najbolje zna profesor Čizmić, koji proučava tu temu čitavi život. I sada, evo, večeras ova tema je bila planirana već odavno i ova tribina nismo je mogli održati do sada zbog raznih drugih tribina, ali je izuzetno važno da se u hrvatskoj javnosti zna koji je današnji odnos Hrvatske države prema Hrvatima, koji hrvatskim državljanima koji imaju domovnicu i koji žive izvan granica Republike Hrvatske. Pošto profesor Horvatić ne može biti s nama večeras, pa ću ja u ovom uvodnom izlaganju zapravo navesti neke činjenice o čemu se zapravo radi i što se zapravo događalo u ovome novome ustavu koji je usvojen 16. lipnja prošle godine i koji sada vrijedi, a eto na koji planiramo i pokrenuti ustavnu tužbu. U članku broj 1 Ustava Republike Hrvatske stoji da je Republika Hrvatska jedinstvena i nedjeljiva, demokratska i socijalna država. U Republici Hrvatskoj vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu kao zajednici slobodnih i ravnopravnih državljana. Narod ostvaruje vlast izborom svojih predstavnika i neposrednim odlučivanjem. I sada značaj Ustava za život u demokratskom društvu. Ustav je temeljni, najviši pravni akt države. On ima najveću pravnu snagu i zbog toga s njima moraju biti usklađeni svi pravni propisi u okviru pravnog sustava. Ustav je istodobno i najvažniji strateški politički akt koji utvrđuje načela razvitka političkog, gospodarskog i pravnog sustava. Premda teži stabilnosti Ustav ima funkciju usmjeravanja dinamike razvoja globalnog društva i zato predviđa način za svoju izmjenu i prilagodbu zahtjevima koje donosi razvoj. Ja čitam ovo iz ovoga Ustava najnovijega koji se može kupiti u tisku. Osnovne odredbe ustavnog poretka. Narodni suverenitet, nositelj vlasti u državi su slobodni i ravnopravni državljani. Republika Hrvatska je na prvom mjestu, što slijedi iz članka broj 1, određena kao jedinstvena i nedjeljiva demokratska socijalna država u kojoj vlast proizlazi iz naroda. To smo već rekli. Ustav je zasnovan na
etičkom konceptu koji izražava najviše vrednote ustavnog poretka. Ustav Republike Hrvatske u članku 3 utvrdio je najviše vrednote ustavnog poretka Republike Hrvatske kao temelj za tumačenje cjeline ustavnog teksta i pojedinih njegovih odredaba. Ustav nabraja sljedeće vrijednosti. Ja neću nabrajati sve, ali nabrojit ću one koje su nam za večeras važne. Prvo, slobodu kao demokratski ideal i temeljno pravo svakog pojedinca u demokratskom političkom poretku. Sloboda uključuje i riječju američkog ustava pravo na traganje za sreću. Broj 2. Jednakost u smislu jednakosti svih ljudi pred zakonom u pogledu zaštite njihovih sloboda i prava. To je važno. Sada po 10 se kaže vladavina prava kao ideal i ideje ustavne vladavine i temeljno načelo odnosa između vlasti i onih kojima ona vlada, koje izražava ideju da slobodnim građanima vladaju zakoni, a ne ljudi. Članak 3 služi kao temelj tumačenja ostalih ustavnih odredbi. Vladavina prava zahtijeva poštovanje ustava, zakona i cjeline pravnog sustava. Načelo vladavine prava je članka 3 ustava kao jedno od najviših vrednota ustavnog poretka Republike Hrvatske ostvaruje se i temeljem odredbom članka 5 prema kojoj u Republici Hrvatskoj zakoni moraju biti u suglasnosti s Ustavom, a ostali propisi i s Ustavom i sa zakonom. Te odredbom prema kojoj je svako dužan pridržavati se Ustava i prava te poštivati pravni poredak Republike Hrvatske. Hrvatsko državljanstvo, ovo nam je važno. Temelj je za korištenje političkih i drugih prava. Hrvatsko državljanstvo, njegovo stjecanje i prestanak uređuje se zakonom. U to sad nećemo ulaziti u te zakone. Znamo da Hrvati koji žive vani unatoč tih zakonskih odredaba da mogu postati hrvatski državljani, da im se to u mnogim slučajevima jako otežava. Zaštita prava i interesa iseljene Hrvatske pod brojem 5.11. Temeljne odredbe ne propuštaju urediti skrb Republike Hrvatske u odnosu na svoje državljane koji žive ili boravaju i u inozemstvu, odnosno dijelove hrvatskog naroda u drugim državama. U članku 10 Ustava propisano je Republika Hrvatska štiti prava i interese svojih državljana koji žive ili boravaju u inozemstvu i promiče njihove veze s domom. Dijelovima hrvatskog naroda u drugim državama jamči se osobita skrb i zaštita Republike Hrvatske. To stoji u Ustavu. Zaštita ljudskih prava je druga važna odrednica. Zakon diskriminacije, zabrana diskriminacije zapravo korištenju pravima i slobodama. Temeljno pravo, načelo o jednakosti svih ljudi, državljana kao i stranaca. Glede korištenja njihovim pravima, Ustav u članku 14 razrađuje u detalje zabranjujući diskriminaciju ljudskih bića po bilo kojem temelju. Sada dolazimo do promjene Ustava. Znači, što je to bilo u prošlom Ustavu, a što je promijenjeno sada i na štetu hrvatskih državljana koji žive izvan Hrvatske. Promjene su, kaže se, usvojene zbog potrebe pregovora o pridruživanju Europskoj uniji. Ali što se tiče ovoga prava glasa, to nije uopće u skladu s onim što traži Europska unija. Ja ću vam to poslije pokazati. Promjene potrebne radi prilagodbe pravnog sustava budućem članstvu u Europskoj uniji. Promjene u svrhu deklaracije namjera i mogućnosti ispravljanja ranijih nepravdi. Dobro, vidit ćemo što je sada tu ispravljeno, što nije. Sada pod 4 kaže se promjene u sustavu političkog odlučivanja. Vrlo ozbiljne promjene. Mi isto to kažemo da jesu.
koje daju odgovor na niz starih kao i novih političkih otvorenih pitanja. To su pozitivna diskriminacija nacionalnih manjina. Sada slušajte ovo. Zajamčeno je dodatno pravo glasa za pripadnike manjina čiji je broj manji od 1,5% stanovništva, odnosno ozakonjeno jamstvo 3 zastupnička mjesta u Saboru onima čiji je broj veći od tog postotka. Srpska manjina, to je zapravo Srpsko narodno vijeće, tako ga oni zovu, koje vodi Pupovac i Stanimirović. Ne trebamo dalje govoriti. Ova promjena utemeljena na stavku 3. članka 15 Ustava uvedena je istodobno sustavnim promjenama, žurnim izmjenama Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Dakle, oni imaju kao Srpsko narodno vijeće 3, zapravo SDSS, oni su SDS bivši što je s nama ratovao, a oni su još dodali jedno S, pa su time još malo jači četnici. I oni imaju 3 zastupnika zagarantirano. A ostale oni imaju pravo birati ili preko stranaka ili u sklopu srpske nacionalne manjine. A poslije ćemo čuti koliko druge manjine imaju. To se zove pozitivna diskriminacija. Sad, što je to, kako se to uklapa u te evropske standarde, to ćemo vidjeti kasnije. Sada, način glasovanja hrvatskih državljana s prebivalištem u stranim zemljama. To je članak 45 Ustava. Kaže, hrvatski državljani koji se na dan izbora zateknu u inozemstvu mogu glasovati u diplomatskim i konzularnim predstavništvima Republike Hrvatske. Umjesto dosad primjenjive nefiksne kvote po kojoj je broj njihovih zastupnika ovisi o broju birača koji iziđu na izbore. Dakle, za jedno saborsko mjesto trebalo je isti broj glasova kao u Hrvatskoj. A s kojim se teškoćama ti ljudi susreću da bi mogli glasovati, to je opet druga stvar. Zajamčena su 3 zastupnička mjesta u Hrvatskom saboru bez obzira na odaziv birača. I tu je ono o čemu mi večeras govorimo. Dakle, unatoč i prije što ti ljudi nisu bili zastupljeni adekvatno u Hrvatskom saboru od 2000. godine na ovamo, jer im je bilo onemogućeno zapravo pravo glasa, a to im je i sada zagarantirana ova 3 mjesta za koje se ne zna ko će birati ljude i ko će ti ljudi biti, ali 3 mjesta znači data su fiksnom kvotom, to je bez obzira koliko ljudi iziđe na izbore, data su za 385.000 hrvatskih birača koji žive i hrvatski državljani s hrvatskom domovnicom, koji imaju pravo glasa, koji prema standardima kakvi su sada u Hrvatskoj za jedno saborsko mjesto trebalo je prije otprilike 23 do 25.000 glasova. Znači, prema tomu oni bi trebali imati, i radi se o 1/10 hrvatskog pučanstva, oni bi trebali imati maksimum kad bi svi izišli 12 saborskih mjesta. Međutim, sada je njima dato 3. I to je to. Znači, izjednačeni su sa SDSS. Sada, članak 45 Ustava, to je taj. Hrvatski državljani s navršenih 18 godina, birači dakle, imaju opće i jednako biračko pravo u izborima za Hrvatski sabor, predsjednika Republike Hrvatske i Europski parlament,
te u postotku odlučuju na